šef Hrvoje Kroflin priprema tatarski biftek, teleći file s vrganjima i kremom od čičoke, smokvenjak sa sladoledom od kvasine. U goste smo pozvali Rajka Suhodolčana, koji će susret obogatiti pjesmom. K sebi bum pozval stare se pajdaše. Okupimo se, svi za stol, u nedjelju, u 17 sati, na Laudato televiziji. Za rodnu grudu i za brege naše. Emisiju Svi za stol donosi vam Kutjevački podrum.